Dobar dan, ja sam Rajko Telebar i htio bih s vama podijeliti odgovore na najvažnije pitanje koje se svakom čovjeku postavlja. A to je da li ćeš nakon smrti ići u nebo? Biblija o tome govori i želio bih koristiti Bibliju tako da dođemo do tog odgovora. Biblija jasno kaže da je svaki čovjek grešnik. Čitamo poslanica Rimljanima. Treće poglavlje, stih 10, 11 i 12 koji kaže: kao što je zapisano, nema pravednog ni jednoga, nema koji razumije, nema ga koji traži Boga. Svi su zastranili, zajedno postali beskorisni, nema ga koji čini dobro, nema ni jednoga. I još jedan stih iz Biblije, to je isto u Rimljanima poslanici, poglavlje 3, stih 23, kaže: jer su svi sagriješili i ostali bez slave Božje. Biblija kaže da je svaki čovjek grešnik. Svaki čovjek koji je ikada živio na ovoj zemlji, on je sagriješio. Biblija kaže jer su svi sagriješili, to uključuje i tebe i mene. Grijeh je ušao u ovaj svijet kroz Adama i svi smo, evo, zbog tog grijeha ostali bez slave Božje. I vezano uz to, Biblija govori da postoji kazna za grijeh. Ako smo grešnici, a jesmo, onda činimo grijeh. I Biblija je vrlo jasna kada govori o grijehu, jer kaže u Rimljanima poslanici: jer je plaća za grijeh smrt. Svi mi moramo platiti smrću za taj grijeh. Ako si ikada učinio grijeh, moraš ga platiti. A Biblija kaže da su svi sagriješili, to znači da je svatko od nas počinio grijeh. I upravo zbog toga on mora umrijeti. Plaća za grijeh je smrt. I sad želimo vidjeti o kojoj se to smrti radi. Biblija govori da postoje dvije smrti. Čitamo u Otkrivenju, poglavlje 20, stih 14, kaže: a smrt i pakao bili su bačeni u jezero ognjeno. To je druga smrt. Postoji nešto što Biblija naziva druga smrt. Ova smrt, koja je prva smrt, to je fizička smrt. I svi moramo jednog dana umriti fizičkom smrću. Znači, od toga niko nije pošteđen. Svi moramo umriti tom fizičkom smrću. Ali ne moramo svi umriti tom drugom smrću. Druga smrt, to je duhovna smrt. To je vječno odvojenje od Boga. To je kada čovjek završi u jezeru ognjenom. I ovo je vrlo ozbiljno. I upravo zbog toga postavljamo ovo pitanje: gdje ćeš završiti svoj život nakon što umreš ovom fizičkom smrću? Biblija govori da postoji pakao i smrt koji će biti bačeni u ognjeno jezero. I Biblija govori da postoji nebo. Postoji nebo. I pitanje je, hoćeš li kada umreš ići u nebo? Ili ćeš završiti u jezeru ognjenom. I naravno, Biblija ne samo da postavlja ta pitanja, nego daje i odgovor. I Božja volja je da nitko ne završi u ognjenom jezeru. Božja volja je da se svi ljudi spase. Biblija o tome govori nebrojeno puta. Bog ljubi čovjeka i on je pripremio Božji plan, svoj plan, da bi spasio tog čovjeka. I njegov plan zove se Isus. Isus je umro i platio kaznu za tvoje grijehe i nudi ti spasenje kao besplatni dar. Isus je onaj koji je došao na ovaj svijet i uzeo grijeh svakog čovjeka na sebe da bi njemu omogućio da može ići u nebo.
I evo, to je ta radosna vijest, to je to evanđelje o kojem govori Biblija. Ne, mi ne moramo umriti. Isus je već umro umjesto nas i mi možemo svi zajedno doći u nebo. Biblija kaže također u poslanici Rimljanima, ali Bog pokazuje svoju ljubav prema nama tako što je Krist, dok smo još bili grešnici, umro za nas. Dok smo još bili grešnici, Bog je umro za nas. Isus Krist je išao na križ za nas, da bi uzeo na sebe naše grijehe. Dok smo još bili grešnici. I Biblija ide dalje i kaže u poslanici Rimljanim 6. poglavlje stih 23. A dar Božji je život vječni po Isusu Kristu, gospodinu našem. Dar Božji je život vječni. Ako želiš život vječni, trebaš prihvatiti dar Božji. I taj Božji dar je po Isusu Kristu, gospodinu našem. Taj dar možeš uzeti jedino vjerom. I to je Božji plan za spasenje. Vjerom. Prihvatiti to da je Isus umro umjesto tebe na križu. Bog je pokazao svoju ljubav prema nama dok smo još bili grešnici. Isus je išao na križ i prije prilike 2000 godina on je umro umjesto nas na tom križu. I na taj način je nama omogućio da dođemo u nebo. I Biblija nam govori da moramo, ako želimo ući u nebo, prihvatiti taj Božji dar. Život vječni je Božji dar. Život vječni je nešto što ne možemo zaraditi. Život vječni je dar koji trebamo prihvatiti. Nešto je dar ako ti to uzmeš i za to ne trebaš ništa platiti. Ne trebaš raditi da bi dobio taj dar. Jednostavno ga trebaš uzeti. I neminovno nam se sad nameće pitanje kako prihvatiti taj dar Božji. Kako mi prihvaćamo dar Božji? I Biblija nam isto daje odgovor. Kaže u poslanici Rimljanima 10. poglavlje stih 9. Jer ako ustima svojim priznaješ gospodina Isusa i u srcu svome povjeruješ da ga je Bog uskrsnuo od mrtvih, bit ćeš spašen. Ustima svojim priznaješ gospodina Isusa i u srcu svome povjeruješ. U svom srcu trebaš povjerovati u Isusa Krista. I ustima ga priznati. Bog kaže dalje poslanici Rimljanima, jer svaki koji prizove ime gospodnje bit će spašen. I upravo svakog čovjeka Bog poziva na spasenje. Svaki koji prizove ime gospodnje bit će spašen. Prihvaćamo Božji dar tako da Isusa prizovemo u svoj život. Ako prvo u srcu svome povjerujemo da ga je Bog uskrsnuo od mrtvih, ako povjerujemo da je Isus umro umjesto nas na križu i da ga je Bog nakon 3 dana i 3 noći uskrsnuo, i ako to prihvatimo, povjerujemo srcu, i to priznamo svojim ustima, mi smo spašeni. Ne trebamo raditi nikakva dobra djela da bi bili spašeni. Dobra djela činimo u znak zahvalnosti Bogu što nas je spasio. Ali spasenje, kaže apostol Pavao, daje samo po milosti, po vjeri. Znači mi vjerom prihvaćamo Isusa Krista. I čisto praktično, što to znači prizvati ime gospodnje? To znači jednostavnom molitvom koju izgovorimo na glas svojim ustima, prizivamo Isusa u naše srce. Priznajemo da smo grešnici, tražimo oproštenje od Boga i molimo Boga da nas ponovo rodi i da postanemo njegova djeca. Biblija jasno govori da su svi ljudi Božja stvorenja. Ali Božje dijete se postaje onog trenutka kada čovjek prihvati Isusa Krista kao svog osobnog spasitelja. I upravo to je trenutak kada čovjek prihvaća i povjeruje u Isusa. I evo, za kraj vas pozivam da izmolite ovu jednostavnu
молитву, да измолите на глас, да то молитвом призовете Исуса в свой живот, да то молитвом прихватите тај дар, тај вечни живот кој вам Исус овог часа нуди. И ако сте спремни признати да сте грешник, ако сте спремни схватити да постои казна за грех, и ако вјерујете Богу да је Бог послао Исуса Христа да Он плати уместо вас, ова је сада прилика да започнете нови живот. И ево, ја ћу сада молити ову молитву, и сви ви који ме гледате, молите са мном. Молите ову молитву. Ја ћу између сваких неколико ријећи мало стати, тако да би ви могли за мене поновити на глас ове ријећи и призвати Исуса у свој живот, да Исус постане ваш спаситељ. Сада ћемо се молити. Драги Исусе, priznajem da sam grešnik. Trebam Tvoje spasenje. Vjerujem da je Isus umro na križu i platio za moje grijehe. Oprosti mi moje grijehe. Uđi u moje srce i spasi me. Amen.